Boli ekipa, došli u još jednu epizodu e-studentovog podcasta. Danošnja tema je karir speed dating. Uh, ja sam već Valentina, mene znate. Danas su sa mnom Andrea i Lucija. Cure, se možete malo predstaviti sa mnom. Evo, budem ja prva. Uh, dakle, ja sam Andreja i trenutno sam voditeljica tima Starter. I u organizacijskom sam dijelu uh, od ovog događaja, Career Speed Datinga. I ovim putem želim pozdraviti Simonu, uh, koja je sa mnom voditeljica i sa mnom u organizaciji. I želim pozdraviti organizacijski tim i ekipu Skvarta. <laughs> uh, Bog svima, ja sam Lucija uh, i radim već dvije godine u Centru karijera, ali ovo mi je treći Career Speed Dating na kojem radim. Uh, i htjela bih pozdraviti svoju najdražu kolegicu Nikolinu. Odlično. Vidim da ste se koordinirale outfitima, to namjerno slučajno. Slučajno, ali evo, moramo biti zgodne. Na, naravno, to je najbitnija stavka ovog podcasta. Ok, za početak možete li malo ispričati više o career speed datingu i približiti ga malo uh, našoj divnoj publici? Uh, pa dakle, career speed dating je događaj Uh, odnosno spoj speed data informativnog razgovora, organiziraju ga Feri student i uh, nekakav glavni cilj uh, samog događaja je studentima pružiti priliku da upoznaju poduzeća koje zanimaju i koja, u kojem potiču se bave uh, isto tako, je poduzećima bitno da upoznaju neke nove generacije inženjera i inženjerki koji će vjerojatno jednog dana biti njihovi buduće kolege i kolegice. Ok, super. Ooga, a, ja možete ispričati sad malo kak je zapravo nastao karir speed dating i s obzirom da je to zajednički projekt Fera, odnosno centra karijera, Fera i je studenta, kak je došlo do te suradnje? Uh, pa dakle, Crispy Dating je nastao 2016. godine, znači je već osma godina koju se održava i tu je zapravo najveću ulogu imala uh, moja draga kolegica Iva uh, koja je trenutno nije s nama u organizaciji, ali bila je u mnogo, na mnogo Crispy Datinga i ovaj, ona je htjela zapravo uh, da Fer organizira još jedan događaj uh, u kojem će se moći pre, uh, poduzeća predstaviti grupno. E, tako da se onda u zimskom semestru organizirao kao dating. I s obzirom na to da je već e, vidjela da imaju dobru suradnju sa studentskim udrugama, odabrana je studentska udruga je student kao suorganizator, što je, e, s obzirom na to da se organizira već osmu godinu za redom, mislim da ste vidjeli da je stvarno e, uspješna suradnja. Da, ja bi isto dodala da... Znači, e-student je imao ideju organizirati neki veći event, događaj i to ne bi uspjeli bez uključivanja nekog fakulteta i eto, fer nam je bila savršena prilika za to. Jer oni su skužili da smo mi dobra udruga, da imamo brojne članove, tako da i to njima dobro dođe. Da, super. Znači, osmu godinu već rasturamo onda svi zajedno. Ok, s obzirom da je ovo sad već osma godina kad se održava Career Speed Dating, ja možete malo ispričati kak je izgledao prvi, koje su neke razlike u odnosu na sad kak će to ove godine izgledati? pa ni, ni Andreja ni ja nismo bile na pronkari u datingu, ali ovo ono što sam čula od kolegica je da je stvarno bio uspješan i tada Uh, mislim, zato se i nastavio kroz sve ove godine i koncept je ostao isti. Uh, naravno, tu su došla neka poboljšanja, recimo promociji i marketingu, naravno, to se podijelo na neku višu razinu uh, i razvoj društvenih mreža i tako da I sam se automatizacija što se tiče da. i tehnologije, na primjer, automatiza, automatizacija spajanja što se tiče poduzeća i studenta i tako. Okay. Da. napredak u svakom pogledu. svakako. A ove godine je online? da i prošle godine je bio online a prije pandemije je bio naravno uživo. Sad, kak je to koje su razlike jel vama lakše online ili bi vi više voljeli da je uživo pa evo ja sam bila i uživo i dvije godine online i stvarno uživo je puno bolji dojam ali e, nažalost zbog ograničenja prostora stvarno ne možemo ga organizirati u živo i to je znam da dolazi predstavnici poduzeća studenti pa zašto nije uživo mi bi voljeli da je u od bolje dojam Svjesni smo mi toga da je, ali jednostavno nemamo prostorije. Takav je događaj da se mora organizirati, da bi se treba zapravo organizirati na feru, a ako nemamo prostor na feru, onda nemamo ni to. Tako da se prebacio na online, a zapravo glavni razlog je to što je fer kao i većina drugih fakulteta i zgrada u centru Zagreba u procesu obnove. Tako da još će ove godine sigurno biti online, nadamo se da će uskoro biti uživo, ali svi znamo kako obnova obično ide. Ja se nadam da će stisnuti malo aferu to pa onda sljedeće godine. Moje sljedeće pitanje je: Kome je zapravo namijenjen karir speed dating i da li je potrebno ikakvo preznanje od ljudi koji sudjeluju na njemu? Znači studenata, prvenstveno, jel. Uh, pa karijski dating je znači, svim studentima koji se vidu u nekom STEM području. Tu su primjerno studenti FERA, ali naravno studenti TVZ-a, pmf -a, algebra i svih ostalih. Uh, zapravo sad smo, kako je online događaj, proširili smo na, i na studente izvan Zagreba. Znači, imali smo prošle godine neke studente svoja sa sveučilištu u Rijeci i slično. Uh, a što se tiče nekog predznanja, predznanje stvarno nije potrebno. Uh, ono što mi svakako savjetujemo studentima je da se nauče predstaviti uh, predstavnicima poduzeća, jer ipak razgovor traje samo 8 minuta, znači da to neko sažeto to kažu sve što misle da je bitno, uh, da kažu o sebi i naravno da prije straže poduzeća koja sudjeluju. Tu je naravno naša web stranica, društvene mreže, stvarno pružamo sve informacije vezano poduzećima, ali i stranice poduzeća. Uh, znači da ih malo istraže i možda osmisla neka pitanja što ih zapravo konkretno zanima o poduzeću, upravo zato što je razgovor samo 8 minuta, znači da dobe točne informacije koje žele dobiti taj dan. Da, ja bih samo dodala, pošto je razgovor samo 8 minuta, znači studenti imaju priliku pokazati se ono, u punom svjetlu i sve dobro reći, a i ako nešto krivo kažu, zbrljaju negdje, to se brzo zaboravi, tako da kao nije veliki problem. Ok, znači samo onak malo priprema o poduzeću i opušteno. To je najvažnije. To često studenti kažu da iako je ono kao neka vrsta razgovora u kojoj možda nisu do sad bili i neko drugačije malo okruženje, ipak traje samo 8 minuta, brzo prođe, da, ono da. to odradiš i ideš da. dalje. A ipak je dobra vježba i neka priprema za onak budućnost da, jer svima to će sok, to trebati. Ok, a ovoga što se tiče poduzeća, imate neke kriterije po kojima birate ta poduzeća, kak izgleda organizacija s te strane? Dakle, poduzećima se javljamo nekoliko mjeseci prije događaja sa nekom inicijalnom idejom ponudom o događaju i onda nakon prijave koje traju nekoliko tjedana biramo poduzeća koja će sudjelovati, biramo ih prema profilima kandidata koje žele s kojima žele razgovarati i prema tome, ih slažemo u skupine. I to je zapravo ta mala kompleksnost kar datinga, što svaka skupina je Uh, podijeljena prema dakle, tom profilu kandidata i uh, kako bi studenti zapravo se prijavili samo za ono područje koje ih zanima. Znači, to imamo stvarno od automatike i energetike, elektrotehnike, recimo, jedna skupina do embedded inženjerstva, mobili uh, web developmenta i slično. Tako da zapravo prema tome nekako uh, slažemo te skupine. A što se tiče nekih kriterija, to je naravno i suradnja sa studentom i ferom. Uh, kvaliteta prijavnice i sl. Da, to su neke dvije najvažnije. Mm -hmm. okay. A sad kad smo dotakli malo organizacije, kako izgleda to sa ove interne strane vama i o, sa strane studenta i centra karijera fera? <laughs> Sorry. Um, ga, kako to, Ko, koliko ranije počinje cijeli proces, koliko vam treba da sve to smislite, riješite? Pa evo, s naše strane, znači sa strane samog tima Starter koji djeluje udruzi je student, mi smo krenuli sa svime negdje u sedmom mjesecu i to je bilo dosta stresno jel nismo to nikada organizirali nismo znali kako to sve ide stari voditelji su nam prenijeli neke informacije ali to naravno nije, nije dovoljno i onda smo krenuli iz početka dok smo mi okupili cijeli tim šta nama treba u početku je bilo stvarno ono, dosta stresno ali onda kasnije i kako smo onda uveli te sastanke u živo Uh, malo smo više počeli komunicirati, to se sve olakšalo tako da ide stvarno dobro da, znači par mjeseci se organizira imamo tjedne sastanke koje su stvarno dosta korisne jer ipak prolazimo sve teme koje, koje moramo riješiti u nekom periodu prolazimo sve možda muke timova, organizacije i ostalo ovaj, ali da, znači nekoliko mjeseci potrebno za organizirati taj događaj, nije da samo dođemo 14.12. 12. sjednemo se i krenemo, nego ipak je tu puno truda. Da, ja sam se jako iznenadila što to traje tako dugo. Jer ipak taj događaj traje samo jedan dan, a mi to radimo od mjeseca, tako da kao... Da, treba puno, puno, puno posla. Koji vam je do sad bio neki onak najteži trenutak u ovogodišnjoj organizaciji, ako ga smijete podijeliti? Ovogodišnjoj? Pa evo iskreno nemam neki konkretan za podijeliti, više mi padaju na pamet neke od prošle godina. E, recimo prve godine kad sam došla, radila sam u centru karijera mjesec dana i bio je prvi karijer dating, bio je uživo na feru i taj dan dolazimo mi na, e, dolazim na posao. I ovaj i kaže mi moja kolegica Nikolina, e je jedne prostori uh, gdje se održava crispy dating, nam curi krov. I sati seli sve ljude dolje nađu u prostoriju. Tako da ima više na dan događa tako neke nepredvidive situacije o sve u uh, tijekom organizacije kao što je Andreja zna Riješi se putem, stvarno nije ništa što se ne može riješiti, ali dan događa uvijek bude onako malo intenzivni dan. Da, naravno, kad se nepredvidive situacija uvijek mogu desiti, da. Da, ja se nadam da ove godine neće biti ništa strašno. <laughs> Prošle tako godine da, nije kao, bilo tako. Možda i bolje što je online, kao zbog neke lakše organizacije, ali ne mislim da će nam to kao puno olakšati, ali definitivno s jedne strane je lakše. Manje ljudi pa on. Da, to je, to je veliki faktor. Ako curi krov, manje ljudi moraš pomaknuti, <laughs> <Da. laughs> a ne toliko puno. A možete reći kak zapravo izgleda taj dan kad se održava CSD? Kako to izgleda za vas, a kako izgleda za ljude koji sudjeluju? Su pa ja, mi dolazimo već od rane zore. da Dobro, sedamo jutra, ajde je baš rana zora. Skoro. Da, kako za koga. <laughs> uh, I ovaj, krećemo u ono, kontrolu prostorija, da li sve spremno se na mjestu, uh, ako je online se uh, volonteri spajaju na, u te uh, breakout sobe, moraju se biti skontrolirati li sve ok, ima neka kratka tehnička proba sa predstavnicama poduzeća. Uglavnom, svi su već ono, u osam ujutro spremni za rad. I onda u devet kreće, kreću razgovori, traju do, do pet sati, onda se zmjenjuju kroz uh, sat vremena. Znači, sat vremena traje jedna runda, svaki razgovor traje osam minuta uz dvije minute za feedback, što ukupno dođe do sat vremena. I, dakle, poduzeće prođe kroz uh, šest takvih rundi kroz dan. Tako da, eto, to je otprilike prilike onako najkraći ovaj pregled uh, događaja, ali stvarno taj dan bude dosta intenzivan za sve strane jer ipak si cijeli dan u tome ali mislim da stvarno se isplati i uspjeva se da. ja sam prošle godine volontirala na karir speed dating, ja sam bila co-host kao zapisničar i to, ne zapisničar tabličar, tabličar <laughs> to su naši neki interne izrazi <laughs> Bože. I on, meni je bilo jako zabavno kao da bude malo stresno onak na prvu jer jako puno toga ja nisam bila u timu starter pa nisam imala toliki doticaj sa tim projektom ali baš bude super jer su svi onako u istom i svi su onak, svima su problemi taj dan isti da. Kao, joj, nije mi se neko javio, joj, hoću li stići, joj, ovo, i onda kao idemo zajedno na ručak, idemo kasnije se družiti, meni je to bilo super. Ja baš volim uvijek takve stvari, tako da mi je karir speed dating ostao baš onako u dobrom pamćenju. Dobrom sjećanju. Dobro to, je, sjećanju. je lijepo to je Ali mislim, i takav je događaj. Jednostavno čekaš tih devet sati kad sve krene i onda se sam napet i onda krene i samo... U uh, samo lagano ideš. Ja se sjećam, ja sam došla već na Brijan onako sedam ujutro. Ja sam ja <laughs> u nemogućnosti se dić rano i onda kad se dižem rano, ja sam onako... Uh. Koju bi ste neku stvar do sad možda izvojila da je bila nekakva najvažnija za akademsku zajednicu? Pa najviše povezivanje akademske zajednice sa samim industrijom i što se tiče studenta, znači samo uvježbavanje prezentacijskih vještina i vještina vođenja razgovora, što će im buduće trebati kod vođenja samog razgovora za neki posao ili praksu. Mislim, ne znam kako na ostalim fakultetima u Hrvatskoj ajmo se držati Hrvatske samo, ali na fakultetu na kojem sam ja studirala stvarno nisam imala priliku za sudjelovati na ovakvom nekom događaju. To možda znaju više ovi društvenjaci koji nisam, nemaju tu sreću da uh, sudjeluju na takvim događajima, što mislim da bi stvarno trebalo se možda pokrenuti na takvim fakultetima, tako da mislim da je studentima uh, s tem područja stvarno odlična prilika da uvježbe tako neke stvari, jer jednog dana kad dođeš na tržište rada, i susretneš se sa nekim prvim razgovorom za posao, stvarno je jako veliki stres, a ovo može dosta to olakšati, ipak pružiti neko iskustvo, čak i ako ne tražiš nužno u tom trenutku posao ili praksu ili bilo što drugo. Da. Tu se fakat moram složiti jer sam ja isto na humanističkim znanostima jel? i apsolutno nema ničeg ovakvog za takve fakseve, što je stvarno šteta jer su potrebni i mislim da je puno manje prilika za te takvu vrstu znanosti, za razliku od STEM, fakat ima puno, puno više ovakvih stvari i jako je korisno za budućnost no. definitivno. Uh, zanima me, s obzirom da se ti već na nekoliko ovakvih uh, projekata, to je Career Speed a tebi je ovo prvi. Koje bi stvar naki svojele da se ti pa naučile do sad, baš na ovom projektu? Pa meni najviše neka organizacija vremena. Mhm. Uh -huh. To sigurno i organizacija samih ljudi koji su oko mene. Ja sam sad odgovorna za sve njih. Tako da ne razmišljam samo o sebi, nego moram vidjeti kako će to i neka druga osoba prihvatiti. I odmah ću tu nadovezati samo komunikaciju s ljudima. Tako da mislim da sam tu napredovala. Nice, super. Uh, pa također bi nekako izvojila tu komunikaciju zapravo... Uh, kad se organizira ovakvi događaj, dosta velika ovisnost jednog tima o drugom, uh -huh, pa tako da. i neke už organizacije o timovima. Znači, ako nešto, ako nešto šteka, štekat će i drugo i onda se stvarno trudimo raditi na tome da uh, nekako bude ugodna suradnja komunikacija između svih nas, da se sve radi on, da jednostavno poštujemo jedni druge, jer no. tu smo svi s istim ciljem i želimo da ovaj događaj bude super i sudionicima, ali i nama u organizaciji i da stvarno taj, doga taj dan ono, budemo svi jako sretni zadovoljni sa da, tim i što prođe smo napravili. Što bolje. Da. Da. <laughs> znači moramo neke majstore isto uključiti. Da, da, Na svaki uvest, da, svaki slučaj. Da, ne bi bilo. Da, o, ja da sam neki tekstoport da bude, ali baš ono. Ne, da, Dizat stolove ako treba i takve stvari. Eto. to. ćemo razmisliti. To, to ćemo riješiti prije nova, nova stvar u studentu Ajme, novi tim, novi tim. samo ideje Pa, realno, barem onak da je neka radna skupina, ne ona biti Majstori. <laughs> e, majstori. E, majstori. Odlično, ovo, ovo ćemo riješiti da, na sljedećem ne sastavku. Nemoj još struku u ovom području <laughs> Ok. I sad moje zadnje pitanje. A, da se neko nečka oko prijave za karir speed dating, možda ga je strah jer s obzirom kak, da je to tako razgovor u principu sa poduzećima ili iz bilo kojeg drugog razloga, kako bi tu osobu nagovorila da sudjeluje, da se prijavi i da proba? Uh, Oću ja. <laughs> uh, pa definitivno, kao ja govorim sad sa nekog stajališta studenta, uh, nemaju šta izgubiti i definitivno upoznaju poduzeća, uh, prođu malo o tome šta oni rade, kako oni funkcioniraju. Uh, u tom jednom danu, uh, ako su u jednoj skupini, prođu uh, šest poduzeća, tako da već i sami mogu zaključiti šta im odgovara, šta im se sviđa, šta ne sviđa tako da znaju za dalje, a i na kraju dobiju povratnu informaciju od poduzeća, tako da im je to definitivno super, jer mogu vidjeti gdje su nešto jako dobro izveli, nešto dobro rekli, a mogu vidjeti neke stvari koje u budućnosti trebaju poboljšati. Tako da, eto. Da, slažem se u potpunosti s Andrejom, a zapravo bih samo htjela dodati još možda na ovu drugu perspektivu uh, predstavnika poduzeća. Znači, predstavnici poduzeća dobivaju povratnu informaciju od studenta, što je i njima recimo odlična stvar, jer uh, kad vode uh, kolege ili kolegice iz HR-a neke razgovore zapravo ne dobivaju često tu povratnu informaciju o tome kako razgovor protekao tako da zapravo naši uh, studenti koji se prijavljaju imaju tu priliku dati njima povratnu informaciju kao što imaju priliku i primiti tako da i predstavnici poduzeća vide možda gdje mogu malo poboljšati svoje uh, svoje vještine vođenja razgovora i što im recimo ide odlično tako da, što se tiče studenta, stvarno, sve preporuke za prijavu, do, to, doslovno to što je Andreja rekla, nemate šta se skupiti Znači, 8 minuta i da. Ali da ono možeš Ali dobiti puno toga. Ali ovo mi sviđa što si rekla, jer je to dobro za studenta da nauče, ali za poduzeće da vide, jer voditi razgovore, intervjue, bilo kako je to fakat nije jednostavno. Da. I to zahtjeva onakvu vježbu, a ne možeš se ispraviti greška ako ti niko na njih ne ukaže. Pa da. Tako da je to dobra, dobra prilika za oba okay. imate još neku zadnju riječ, nešto što želite podijeliti? Pa ja ovim putem želim pozvati sve zainteresirane da se prijave, tako da slobodno se prijavite. Do kad su prijave? Uh, prijave traju do 24. 11. Okay. Stavit ćemo neki link u opis. Može. Uh, Editirat ćemo. <laughs> okay. Super. Hvala vam puno, čurje, što ste bile danas s nama hvala i što ste pričale o Karir Speed Datingu. Uh, svima koji nas gledaju, hvala i molim vas da zapratite e na Instagramu, Kariv Speed Dating na Instagramu i subscribe se da dođemo do tisuća. Tome mi loto. Hvala. Hvala.